Studenti s područja Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Kosova, Bugarske i Poljske okupili su se u Mostaru kako bi razmijenili svoja znanja i iskustva sa studija povijesti. Cilj nam je bio konferencije okupiti veliki broj kolegica i kolega iz različitih sredina zemalja, država, koji će iz kuta vlastite nacionalne historiografije dati određeni kritički pogled na povijesnu temu i tako potaknuti svojevrsnu razmjenu mišljenja, novih spoznaja, znanja i sve u jednom argumentiranom i mirnom ambijentu, argumentiranih znači, i rasprava i konstruktivnih debata. Potporu studentima dao je i dekan Filozofskog fakulteta profesor dr. Zoran Tomić, naglasivši važnost zvanja povijesti i povjesničara. Problem je vašeg reputacije, jer su svi povjesničari. Netko pročita jednu knjigu i odmah je povjesničar i odmah sve zna, a posebno kad je ta povijest nešto što razdvaja ili povezuje narode, kulture, regije, zemlje, države, kontinente. Povijesne teme koje se obrađuju idu od filozofije povijesti iz starog vijeka, srednjeg i ranog novog vijeka, prijelaz 19. na 20. stoljeće, drugi svjetski rat i suvremenu doba. Konkretno ja sam na programu za savremenu istoriju i to je jako bitno pošto ćemo moći da podelimo mišljenja i da vidimo ko kako misli i da možda imamo i suprotne stavove, ko zna. Ali sve je to jedno novo iskustvo što do sada nismo imali konkretno. Jako mi je drago što su teme otvorene, tako da kažem, ima raznih tema. Svako je konkurisao sa onim što mu je najdraže, što misli da mu najbolje odgovara i samim tim ćemo vidjeti i interesovanja drugih kolega koji su sa drugih univerziteta. Studenti su se okupili kako bi povijesna istina bila ono što će promovirati, a konferenciji je osiguran visok studentski i društveni standard. Kada ima konferencija regionalni karakter, to je od izuzetne važnosti, širimo granice, širimo naše vidike i ciljeve i rekao bi svaka komunikacija ima učinak, tako da vjerujem da će i ova konferencija polučiti jedan dobar rezultat i dobar učinak. Studenti sudionici ove konferencije, zahvaljujući kvalitetnoj organizaciji, u svoje države će ponijeti lijepe slike o sveučilištu i gradu Mostaru.